Tekstilna industrija u Srbiji godinama gotovo da i ne postoji. Uprkos tome imamo Beogradsku nedelju mode, Srpsku nedelju mode, ranije i Fashion Selection. Najmanje, recimo, tri velike modne manifestacije koje imaju brojne revije, publiku i veliku medijsku pažnju. I onda se mnogi pitaju kako to sad objasniti. Šta je moda u Srbiji? Mali biznis ili mesto za izlazak? Kako će se naša zemlja priključiti globalnom konceptu održive mode? Šta taj koncept uopšte i znači? I pitanje je da li mogu da se od recikliranih plastičnih flaša prave fantastične haljine. Moj gost ovoga jutra, modni dizajner Igor Todorović. Dobro jutro i dobrodošli. I večeras Skupština grada sa Vericom Rakočević i Tamarom Jarić predstavljate i govorite o tom novom globalnom trendu, takozvanoj održivoj modi. Šta je održiva moda? Šta to znači za svet, a šta za nas ovdje, Srbije? Da razvijemo tu misteriju šta je održiva. Pa za svet znači jedno veliko, da kažemo, prosvećenje u smislu da se shvati da je moda najpre jedan ozbiljno veliki zagađivač i da u toj globalnoj modnoj slici, čiji smo konzumenti svi mi zajedno, nekako neretko ne budemo svesni koliko moda zagađuje, jer u kontekstu... A koliko zagađuje? Zagađuje skoro, ona je u top 5 najvećih zagađivača, što je skoro šokantan podatak. A kako? Zagađuje naime kroz proces proizvodnje, kroz ono sve što je priprema, što je način pripreme materijala, kroz to što odbacujemo jako mnogo garderobe, što smo u konzumerizmu počeli da imamo potrebu stalno za više i za više i stvaraju se zaista velika vrsta zagađenja kroz i tip tkanine koji tehnološki možda nije bio razgradiv, kroz more nekakvih predradnji koje su zaista daleko od onoga što vi malo prelepo rekoste, da li je moda povod za izlazak u Srbiji. Mi to nekako vidimo da je to taj izlazak, ta revija, to je neki trenutak kada je svima simpatično. Malo se sredimo, lepo pogledamo i idemo kući. Što bi se reklo, spavamo u dovratku da bi to veče briljirali, ali prosto ne stavljamo zarez iza toga i ne znamo šta se pre toga sve može desiti. Svet je to shvatio vrlo ozbiljno, velike modne kuće su također shvatile to vrlo ozbiljno. Vidi se po njihovim različitim novim inicijativama u proizvodnji tkanina, pa je otuda ono pitanje koje je isto bilo tačno, da li od plastičnih flaša može da se napravi dobra haljina. Da, može, ukoliko ta tkanina bude prerađena i napravljena na pravi način. Jer moda u ovim posljednjim godinama u stvari prepoznaje potrebu da se bavi i reciklažom i reinvencijom i brojnim nekim aktivnostima koji će zadržati konzumerističku svest van one svesti da zagadimo planetu koja prosto mora da ostane nekim potomcima. Ne možemo mi sad sve da potrošimo. A u stvari šta se radi sa tom odbačenom garderobom? Sa garderobom koju više niko neće. Jer se ona na neki način reciklira. Kako to funkcioniše kod nas? Kod nas to ne funkcioniše na način na koji to funkcioniše u svetu. Napravljeni su neki pionirski koraci, postoji ta varijanta koja podrazumeva reciklažu, koja praktično biva namenjena možda ne toliko za tekstilnu industriju, nego za druge industrije, dok se u svetu već odbila to i ozbiljno radi na tome da se ta reciklaža koja se dešava pretvori i u tkanine. Moram da kažem, moda je mnogo toga rekla poslednjih 100 godina. Ona ne može da govori mnogo o konstrukciji, koliko o tehnologiji, koliko o poštovanju praktično novih tkanina. Ta i takva garderoba odlazi recimo u svetu i u reinvenciju, u smislu uzimanje tog jednog komada pa se on preradi. U stvari, da bi pojasnili sliku, to je ona priča kada se nekad menjala kragna na košulji. Dakle, nosite košulju, ali se ima neki mali krojač koji zameni kragnu, ili ukoliko vam je rukav propao, ono okrene taj rukav. Dakle, to je neka vrsta zanatskog dovijanja bila nekada. Danas je to etička odgovornost ka nekoj vrsti, da kažemo, zagađenja planete. Cilj uopšte čitave priče jeste u tome da se ljudima negde kaže da se podrži i održi. Šta bi to značilo? Da se podrži ono što je autorska moda, koja na neki način zaista ne može da bude toliko veliki zagađivač s obzirom na svoje obime i na to šta ona radi, kada govorimo o našoj zemlji, a s druge strane i da se održi svest da je kupovina određenih odavnih komada koji su nekako kupljeni sa etikom, u smislu ne treba mi 10 kaputa, treba mi 3 odlična i ja ću ta 3 nekako da nosim, jer smo mi isto tako s modne strane uvek davali tu sugestiju trendovi, potrebno vam je i ovo i potrebno vam je i ono. Ali opet ponavljam, seda glava modnog Olimpa zvan Armani nedavno je govorio upravo o tome koliko i on se ne osjeća dovoljno, ajde da kažemo, pristojno kada vidi da posle 15 dana njegov sako zameni neki novi koji je bezmalo sličan onome koji je otišao u outlet ili prosto povučen iz prodaje. Dobro, to da vam kažem nešto. S jedne strane imamo taj globalni trend toga da daj sve, daj što više. Obukla sam jednom haljinu, ne mogu da je obučem ponovo. Svi su me videli. Da, svi su me videli. Nosila sam ovaj sako 10 puta, neću više. Dakle, to je toliko postalo besmisleno, ajde tako ću reći, dok smo gledali i naše mame i tate i bake i deke, imali su divne stvari koje su kroz ceo život sa sobom nosili, uklapali ih na neki drugačiji način. Ali da li je upravo ta neinventivnost nešto što je počelo da nas krasi u ovo moderno vreme? Jer ova crna haljina će biti moderna ovakva i za 20 godina. Nema šanse da izađe iz mode. A ovu crnu haljinu, ako negde bacite, ona će da zagadi reke i ko zna šta. Nećemo je naći nigde drugde nego na mestu koja baš šteti našoj životnoj sredini. E kako se moda sa tim bori? Osim što želite da kažete koristit ćemo nove materijale, bit ćemo odgovorni i tako dalje, da li ćete nam diktirati i neke drugačije modne trendove? Da se ne osjećamo loše ako izađemo 50 puta u istoj haljini? Ja mislim da to jeste cilj, u stvari, da se vratimo negde upravo na to poštovanje svega što moda može da predstavlja, a to je i to zanatstvo i kvalitet tkanine. I na kraju krajeva mi danas živimo u vremenu kad je tkanina nije više sad neophodno da bude čista svila. Čak je prihvatljivo da bude i nešto što je biorazgradivo ili što je moguće da je reciklabilno ili da je reciklirano. U tom smislu to je jedan korak. Drugi korak, kad govorite o maloj crnoj haljini koja je bila revolucija u jednom trenutku, kad se sete istorijskih aspekata šta je to bila mala crna haljina, ona je doživjela jednu vrstu ekspanzije koju ni vi i ja sad ovdje da sedimo dugo ne bi mogli da pobrojimo šta je sve bila crna haljina, na koji način je ona interpretirana od svih autora kroz vreme, ali je suština na kraju jedna jako važna. Tu crnu haljinu danas nosite vi i to je negde vaša haljina koja će ostati deo vašeg identiteta. Ako je prepoznate kao identitet, a ne samo kao nešto što je trenutni trend, onda ona može da živi u vašem garderoberu, a da ne završi na nekom, da kažemo, momentu koji bi možda zagadio planetu. To je teško sada objasniti. Ako gledamo Instagram, onda smo prosto, čitava ova priča nema smisla. Pa da, zato vas i pitam. Jedno pričamo, a suština je da nam se nameće nešto, ne nama sad, ajde mi nemamo malo godina pa da tako nešto ne razumemo, ali mladima se nameće... Nameće se jedna potpuno nova, kako bih rekao, postavka stvari. To treba i finansijski ispratiti. Mislim, nije to jednostavno. A pritom, da se opet vratim na početak, je li moguće da mi nemamo više ni 1. maj Pirot? Mislim, nemamo velike te kompanije, ni Nitex. Dakle, mi smo sve zamenili ovde Zarom, H&M-om, koje svi volimo, obožavamo uopšte. Nije sporno. I sve se u Srbiji svelo na autorski rad pojedinaca, dizajnera, koji također ne mogu da produkuju dovoljno da bi spustili cene i bili na tom istom nivou Zare ili H&M-a. Tako je. To je jedan vidan nedostatak. Mi smo praktično u posljednjih 30 godina izgubili praktično tekstilnu industriju. Mi nju više realno u onom obimu i na onaj način koji je nekada bio nemamo. Pogotovo što je ta tekstilna industrija tu otvorila još jedan veliki problem s kojim se suočava autor danas ili moj kolega dizajner. To je nedostatak ljudi koji će da realizuju odevne komade, jer ne postoji na kraju krajeva neka strategija obrazovanja ljudi iz konteksta konstrukcije, šivenja, krojača i tako dalje. Ali kako nam dolazi onda recimo Philip Lane? Kako imamo Armani fabriku? u Srbiji. Radimo to na jedan način koji je poznat dugo godina unazad. To je ono što se zvalo nekada lom posao ili kada se donesu praktično svi komadi koji podrazumevaju završen gotov komad i da se jedna jasna instrukcija kako to treba da izgleda. Tu vrstu neku autorstva ili inovacije ili istraživanja sa te strane nema. Vi možete da stavite u funkciju čoveka koji je šivač u odnosu na jednu operaciju. Nama nedostaju ljudi koji će da rade upravo sve kompletnu pripremu. Šivača ćete sa jedne strane lakše da obrazujete nego što ćete da obrazujete krojača ili konstruktora. Prosto proces koji mi trenutno živimo je u stvari u industrijskom smislu gledano jedna vrsta davanja posla koji je već definisan kao nekog projektnog zadatka koji su ljudi u stanju da izvedu. Ali svi ljudi koji se bave autorskom modom, ukoliko žele da pomere nešto, ukoliko žele da kupe tkaninu, mi nemamo na kraju krajeva u Srbiji ni proizvođača tkanine. Dakle, sve moje kolege su usmerene i ja sa njima da prosto budemo orijentisani nekom uvozu tkanine. Da, i zašto vas nema na ovoj nedelji mode među učesnicima? Sticaj okolnosti je tako hteo. Ja sam godinama negde učestvovao i uvek vrlo se rado odazivao. Ove 2 godine su bile dosta teške godine za sve nas, u smislu da smo nekako smanjili aktivnost tog tipa revija i svega, mada je revija, kao što rekao smo, jedno posebno onako događanje za neku širu publiku. Ono što je večeras u stvari je, ajde da kažemo, jedna mala aktivacija u odnosu na ono što smo radili do pre 2 godine. To moram da kažem. Pa dobro. Ali želim da pozdravimo nekoga koji je imao jako uspešnu reviju sinoć. Znamo i koga. Da, i to je moj kolega. Molim te da dođeš, da dođete oboje kod mene. Boško. Mislim, ja prvo želim da ti čestitam. Ja sam sve ispratila na Instagramu, ali da... Da znaš da ja nisam došla zato što sam ja ko ove ptice što legnu, spavaju 8 uveče. Kao Aleksandra. Da, ali vidim da su svi bili, da ti čestitam i da zamolim ako imamo iz režije neki snimak da pustimo. Ja mislim da mi nismo doneli, obzirom da nećemo poslije da gledati i kažu ti sad tu radiš. Pa dobro, neće sad kod mene. Ja sve vreme imam sa njim taj problem. Nećemo da privatizujemo, nemoj molim te, tako da ajde sutra nekako pokušaj. Da, sutra ćemo da pustimo njegovu reviju. Ali sam videla da su ti divni sakoji, divna odela, da su to divni krojevi, da ima i za žene nešto. Pa ne, sad ne možeš ništa, pošto nisi hteo da pričaš o tome, onda ću ja da pričam. Tako da hoću da kažem da sam stvarno onako bila srećna i ponosna i da se nadam da ćeš neko delo malo da staviš i na drugaricu. Hoće da ti kažem, sinoć sam prvi put imao utisak da posle revije se javljaju ljudi stvarno koji sad to znaju kako, šta i gde se radi. Ja bi ovalo, ostavim i ovalo. I na tom nivou komuniciramo. Igoru bi samo hteo da kažem, malo pre rekao samo Zara i H&M i tako dalje. Ima domaće industrije modne. Moram sad da spomenem Martini Vesto kada su odela u pitanju i mnogo drugih brendova, Baroli, Pirot i tako dalje. I trude se, i Mona pre svega, i trude se stvarno, samo je manji taj osvrt države na njih, koji mora negde da isto tako shvati da domaća modna industrija također treba da bude potpomognuta da bi se nešto desilo i da bi ljudi radili, jer puno ljudi radi u okviru naše domaće modne industrije. A sad apropo, izvini, samo imam još jedno pitanje za tebe. Apropo cena, malo pre smo pričali o tome da će teško domaći brendovi i mali dizajner, mislim kad kažem mali u smislu količine proizvodnje, parirati Zari i H&M-u recimo sa cenama. Ja moram sad ti kažem samo za ovaj konkretno brend da parira sa cenama i tekako, čak su jeftiniji i moram da kažem da i kada je kvalitet materijala u pitanju ide u korist domaće industrije. Samo što ljudi imaju predrasude i ja često umjesto njega idem i govorim da to odgovara po kroju i kvalitetu najboljim italijanskim modelima, a ljudi misle da je to skupo. Ne, nije. Mnogo je jeftinije od italijanskog brenda i čovjek je skroman, pa nikako da o tome... Ne, i samo moram da kažem, Igor je tu, pa on zna čovjek. Kada je dizajn materijala u pitanju, naravno da su ti veliki multibrand kompanije uvek spremne da prve imaju to nešto što je onako ali u manjim serijama može to da se događa. Jer ako ne želite da baš vas 15 ima isto delo na istoj žurci, onda nekako i u skladu sa onim što je Igor pričao, ne moramo puno da kupujemo i ta odela kupiš ga pa nosiš 3-4 puta, pa kupi jedno. Tvoja odela, Boško, jednom obučeš, pojaviš se negde i sljedeći put kad obučeš, kažu, vidi ga, ovaj se ne prezlači. Zato što je toliko su specifična, pa jeste. Ili uklopiš, onda uzmeš taj sako, pa možeš da ga uklopiš i na mini haljinu, možeš i na štikle, možeš na patike. Prosto svuda se vraćamo na fabrička podešavanja, na to kupujmo domaće. E, nemojte u hipermarket, zdravije je na pijaci. E, ajde da razmišljamo o tome kakvu vodu pijemo i kakav vazduh. I sad je sve... I ovo je upravo samo jedna od tog dela u tom krugu o čemu treba da mislimo i da razmišljamo. Ja sam tako super tašnu jednu kupila. Moram to da podelim sa svima vama. Oduševljena sam potpuno, zato što je prvo bila jeftina, a bila sam, ja kažem koliko je lepa ova koža. Oni meni kažu nije koža, to je napravljeno od recikliranog materijala. Ja sam potpuno sigurna, mislim ja nisam nešto ekološki osvešćena, moram priznati, a isto kao što tvrdim da velika većina, da ne kažem svi koji danas se bore za ekologiju, ne kapiraju šta rade sami sredini u kojoj živimo, ali treba da radimo na tome, to uopšte nije sporno, ali mi se sviđa što je to postalo dizajnerski lepo. I to je važno. U stvari, da bi ti privuklo pažnju, to mora prvenstveno da bude lepo. Nama je pojam za lepo kao prirodni materijali, jel' tako? Pa nekad su bunde bile te koje su se nosile pa s puno ponosa, pa jeste. Pa sećate se koliko to simbol. Statusni simbola danas kao ne nosim krzno. Ali tada je bilo kupiš jednu bundu za života i imaš je ceo svoj život. A sada kada se bunde menju, barem kod nekih, ali više neće izgleda, na svaki godinu dana i kada je to statement kao bela obična majica, onda to nije kako treba. S druge strane, na zapadu je potpuno drugačije. Moja kuma, jedna od dve najbolje drugarice, živi u Holandiji. I kao ta bunda, pa nisam luda da je nosim. Jer onog trenutka kada kročiš na ulicu, vrlo je velika verovatnoća da će se naći neki aktivista sa sprejem i to je nešto što se isto zove sada osvešćenosti na ovo vreme. Ali to je ono što Boško kaže. Te bunde su kupovane nekada po jedan komad i one su suštinski biorazgradive jer su oni prirodnog porekla. Poenta je samo što se to pretvorilo u jednu globalnu konzumerizaciju koja je pretvorila tu industriju u apsolutno ekološku opozitnu od onoga što je suština materijala. S druge strane, reciklirati krzno je također, recimo, aktivacija jednog zanatlije koji to zna da radi. To je veliki i ozbiljan posao praviti od pravog krzna određeni odevni komad. Da, ali mi smo crno-beli svet, tako da kod nas... Sad ništa, krzno, ništa, nula. Toga kod nas nema, sad ne sme niko ni bundu da izvuče iz ormana. Mislim, dobro, još uvijek nije tako u Srbiji, ali biće... Još smo mi između istoka i zapada. Mi se borimo, da, borimo. Ja bih samo da kažem, kad već evo ovdje ćemo da završimo sa modom kod tebe, pa onda mi idemo da radimo večeras i jedan omaž Mirjani Marić na Beogradskoj nedelji mode u Narodnom muzeju. Negde su se ove dve stvari dogovorile među sobom da one idu ranije negde u 6, je li tako? A ovo je kasnije da bi svi oni koji mogu i žele stigli i na jedno i na drugo mesto. Eto, posle Ace Joksimovića, jedna od najvećih dizajnerki one velike zemlje i stvarno te kolekcije su se i nosile i prodavale. I ona je pravi primer upravo onoga o čemu smo pričali, nedostajuće koncepta, jer ja sam imao privilegiju da vidim tu industriju u modi u Velikom Gradištu i da shvatim u stvari da smo mi nekada imali Inditex u Velikom Gradištu, realno. Javor, Ivanjica šio košulje, ovi tamo šili Armanija, ovi šili i još uvek to ljudi znaju da rade kod nas, tako da ako neko bude hteo i setio se, Novi Pazar imao 1000 nekih brendova. Pa jeste, da. Novi Pazar je dalje ostao. Vidi, super smo mi, nego samo volimo da se žalimo. To nije ništa mislila. Ljudi, imate goste koji vas čekaju, tako da preselite se u vaš deo. A ja sutra za kraj emisije si moj gost. Hoću, samo da ti kažem Da, da, ja sam mi to rekla. Da, pogledaj, ovo karmin, malina, šta je ovo? Ne znam kako se prilepile su mi se oči. Lepe su mi ove cipelice. Ajmo. Za vas sviramo ovaj... Da, ja vas pozdravljam i vidimo se ponovo sutra. Igore, hvala mnogo na gostovanju. Hvala ti puno, Joca. Hvala vama.